se pokazali interes za pisanje prvog ispita sa većim brojem pristupnika, to je engleski jezik. Znate da su ispite državne mature počeli 4. lipnja, dakle prošli tjedan utorak, sa francuskim i grčkim. Danas je prvi od obveznih ispita ispit iz engleskog jezika. Nakon toga slijedi 24. i 25. lipnja ispit iz hrvatskog jezika i u konačnici 27. lipnja ispit iz matematike. U intervalu između, dakle, pisanja tih ispita su svi ostali ispiti, a to znači 12 obveznih i 15 izbornih. Možda vas zbunjuje 12 obveznih zato što uz hrvatski, matematiku, odnosno prvi strani jezik, engleski, francuski, obvezni su i ispiti na jezicima nacionalnih manjina, ako ih naravno pristupnici piše. 4. lipnja, dakle danom početka državne mature, pravo pristupa na ispite državne mature steklo je 29.597 pristupnika. U odnosu na prošlu godinu kad je u konačnici bilo 28.917, dakle nešto više, što ne znači da u konačnici će i biti više. Naime, već sad je evidentno da ove godine je nešto manje pristupnika iz više razine engleskog jezika, zatim i osnovna i više razina njemačkog, i nešto manje pristupnika iz fizike, psihologije, povijesti i geografije. U ostalim predmetima trenutačno potencijalno je nešto više pristupnika, ali dakle, u dane pisanja ispita pristupnici mogu iz određenih objektivnih razloga ne izaći na ispit, tako da će ta konačna brojka zasigurno nakon matematike, nakon 27. lipnja biti nešto manja. Što se tiče ovogodišnje državne mature, nema nekih većih promjena u odnosu na prošlu godinu kad su promjene bile uistinu znatne, prije svega na hrvatskom jeziku od jedinstvenog ispita do vraćanja praga eseja. Ove godine je mala promjena što se tiče eseja, da umjesto 4 književna djela ove godine je 8, ali unatoč tome što se čini da je to znatno više, uspoređujući s godinama ranije, mi smo imali na osnovnoj, odnosno višoj razini hrvatskog jezika od 10, 12 do 14 književnih djela. Zašto smo povećali? Naime, stručne radne skupine su došle do zaključka da 4 književna djela ostavlja veliku vjerojatnoću pretpostavke koje bi književno djelo bilo. Dakle, i u tom smislu, dakle, želimo ipak neizvjesnost teme na eseju svesti na određenu razinu, a da opet s druge strane to ne bude opterećenje našim pristupnicima po broju književnih djela. Sve ostalo, dakle, ostaje manje više isto, ali ono što želim svaki put ponoviti, to je da pozivam sve maturante da se drže pravila. U tom pogledu osobito apeliram, dakle, da ne koriste nedopuštene sredstva u pogledu, dakle, mobitela, pametnog sata, još manje da posežu za prepisivanjem, jer iz tih razloga, ako to slučajno posegnu, prinuđeni smo poništiti sve ispite, ne samo onaj koji se piše, nego i one koji su ranije pisali. Isto tako, naravno, apeliram da ne koriste nedopuštene sadržaje u samom ispitu, bilo da se radi o sadržajima vulgarnog karaktera, bilo da se radi o diskriminirajućim sadržajima po rasnoj, vjerskoj, nacionalnoj osnovi, takve ispite onda poništavamo. Ono što je bilo ranijih godina, prošle godine smo to prevenirali, više nećemo poništavati ispite ako se pristupnik potpiše punim imenom i prezimenom, jer ćemo tijekom ocjenjivanja te ispite, ocjenjivač ga vraća ponovno tamo od ga je uzeo, lijepi se naljepnica preko imena i prezimena, uzima ga drugi ocjenjivač, tako da će neutralno, dakle, ocjenjivati i neće ni na koji način doći u iskušenje da zna čiji esej, odnosno čiji ispit ocjenjuje.